Nažalost, Ante je morao da napusti popularni reality program Zadruga kada je stigla vijest da treba da bude uz svoju majku. Mi dobro znamo da je Ante u realityu Zadruga pričao o tome kako njegova majka nije baš dobro sa zdravljem i da jednostavno mnogo razmišlja o njoj i da upravo zbog toga i nije mogao da da 100% sebe. On je napustio Zadrugu prije nekoliko dana kada se njegovoj majici nažalost pogoršalo zdravstveno stanje, a kako se prenosi po medijima, njegova majka je preminula po njegovom napuštanju realitija Zadruga. Informacija da Ante nije ni stigao da se vidi sa majkom koja je bila na samrti je i osvanula u medijima. Ona je preminula samo nekoliko sati prije nego što je on došao u Split. Nažalost, nadamo se da je Ante dobro, da će ovo da stoički podnese i ko zna, možda za nekoliko mjeseci se vrati u reality Zadruga. Sve u svemu, Ante je bio jedan dečko, kako neki govore, koji je zaista bio plemenit, dobar i pokazao u reality Zadruga kako kultura i odmjerenost može da bude itekako zanimljiva.